Iza jednostavnog imena domaća hrana za domaće ljude krije se projekt Osječke tržnice, čiji je cilj kroz idućih 16 mjeseci promovirati domaće proizvođače, kao i utjecati na smanjenje bacanja hrane. Istraživanje koje je provodila Europska unija pokazalo je kako je najmanje 50% odbačene hrane još uvijek zdravstveno ispravno i iskoristivo. Stoga su na tržnici odlučili kroz ovaj projekt postići dogovor s proizvođačima i prodavačima da voće i povrće, koje njima više nije za prodaju, ne završi kao otpad, već da bude donirano pučkim kuhinjama. Ovaj projekt vrijedan 263 tisuće eura, a Osječka tržnica provodi ga sa sličnom tvrtkom iz Pečuha, tako da će između ostalih aktivnosti biti organizirani i mađarski kutak u Osijeku i osječki u Pečuhu. Proračun Vukovarsko-srijemske županije u prvih 6 mjeseci ove godine ostvaren je u iznosu od 300 milijuna 700 tisuća kuna, što je oko 35% u odnosu na plan za 2017. Istaknuto je na sjednici Vukovarsko-srijemske županijske skupštine. Pred Vukovarsko-srijemskim vijećnicima našla se informacija o stanju gospodarstva, a posljednje 3 godine prisutni su pozitivni trendovi, što dokazuje kako se gospodarstvo poravlja. Porastao je broj zaposlenih, rastu plaće, a pozitivni trendovi iz gospodarstva odrazili su se i na u infrastrukturu Vukovarsko-srijemske županije. U 2016. uloženo je 430 milijuna kuna, što je čak 140 milijuna više nego godinu ranije. No, kako bi od ulaganja u infrastrukturu bilo realne koristi, ona moraju biti na razini onog iz 2008. kada su se kretala oko milijardu kuna. ECDL diploma, međunarodno je priznata potvrda informatičke pismenosti koja jamči vlasniku poznavanje osnova rada na osobnom računalu, a samim tim često čini pojedinca poželjnom radnom snagom na tržištu rada. Zajedničkim projektom Zavoda za zapošljavanje i Osječko-baranjske županije do današnjeg je dana čak 423, u to vrijeme nezaposlena polaznika, prošlo edukaciju i steklo ECDL diplomu, a znakovito je kako su se mnogi od njih vrlo brzo nakon toga i zaposlili. Zamjenik župana Osječko-baranjskog Goran Ivanović naglasio ovom prilikom kako su edukacije ove vrste najmanje što županija može napraviti u pokušaju zapošljavanja 20 tisuća nezaposlenih na ovom prostoru, pa već traže načine kako u proračunu za 2018 osigurati još sredstava za edukacije ove vrste. Ovu posljednju, koju je županija financirala sa 70 tisuća kuna, uspješno je završilo 23 polaznika. Dijagnoza multiple skleroze u Hrvatskoj nosi dvostruki šok. Prvi zbog bolesti koja je neizlječiva i progresivna, drugi zbog nepostojanja pravedne i učinkovite brige zdravstvenog sustava za oboljele. U Hrvatskoj primjerice pravo na skupe lijekove ostvaruje tek onaj oboljeli koji iza sebe ima dva liječena relapsa, između kojih može proći i 10 godina. Zbog činjenice, kako kažu, da sam HZZO time stvara invalide, u utorak će u 18 sati u Osijeku udruga MS Team Hrvatska organizirati svojevrsni prosvjedni hod, kojemu se priključiti mogu svi kako bi se prozvalo institucije i pokazalo im bolesne čiji se životi urušavaju zbog važećih odredbi. Hod pod nazivom MS Walk podudara se s Međunarodnim danom multiple skleroze. Naglašeno je kako oboljeli od ove bolesti imaju lošiju upošljivost od osoba s drugim invalidnostima, ali i da se prava za oboljele ne primjenjuju u cijeloj državi jednako. U Hrvatskoj više od 6000 osoba boluje od multiple skleroze, pretežno mladih, uzroci bolesti nisu razjašnjeni. Nogometaši osječkog prvoligaša očekivano su lako, gotovo rutinski, preskočili prvu prepreku u novom izdanju nacionalnog kup natjecanja. U susretu 16. finala Kupa Hrvatske osječki bijelo-plavi gostovali su u Senju kod domaćeg četvrtoligaša Nehaja, kojeg su pobijedili uvjerljivim rezultatom 6-0. Po tri pogotka osječani su postigli u oba poluvremena. Trostruki strijelac bio je novopridošli napadač Marić, a po jednom su mrežu senjskog domaćina zatresli Lukić, Grezda i Pušić. Trener Osijeka Zoran Zekić i njegovi igrači odmah su se okrenuli narednom natjecateljskom izazovu, a to je gostovanje kod Rudeša u Zagrebu u 10. kolu prve HNL, koja je na rasporedu 25. rujna. Za sutra se najavljuje promjenjivo vrijeme, mjestimice moguće malo kiše, uglavnom u istočnoj Slavoniji, Podravini, vjetar uglavnom slab u Slavoniji, umjeren sjeverozapadni. Najniža jutarnja temperatura na kopnu od 5 do 10, najviša dnevna od 17 do 22 stupnja.